Dragi učenici, lijep pozdrav. Dobrodošli u video lekcije iz povijesti. Za rad će vam trebati udžbenik i bilježnica. Video lekciju dok odgovarate na pitanja ili čitate tekst možete zaustaviti i u svakom momentu ponovno pokrenuti. Ja sam Dijana Dijanić-Pleško i danas ćemo govoriti o tijeku Prvog svjetskog rata od 1915. do 1918. godine. Nakon ovog sata moći ćeš kronološkim redoslijedom navesti i objasniti najvažnije datume i činjenice vezane uz Prvi svjetski rat, služeći se udžbenikom i priloženim materijalom. Moći ćeš objasniti utjecaj tehnološkog i znanstvenog napretka na tijek, brutalnost i ishod rata. Moći ćeš zaključiti o promjenama društvenog položaja žena i zauzeti stav prema ratnoj stvarnosti i stradanjima ljudi na ratištu i u pozadini. Najprije ćemo ponoviti gradivo koje ste već radili i koje znate. Ponovit ćemo koji je povod Prvom svjetskom ratu, koji su uzroci Prvog svjetskog rata. Uz pomoć sheme modela s desne strane rangiraj uzroke Prvog svjetskog rata. U zagradi imaš prijedloge mogućih uzroka. Razmisli i obrazloži odabrano. Provjeri uz pomoć udžbenika. Na ovom slajdu vidiš crtu vremena. Zadatak ti je da izradiš crtu vremena Prvog svjetskog rata tako da države i događaje vezane uz centralne sile označiš crvenom bojom, a države i događaje vezane uz sile Antante plavom bojom. Ovdje vidiš i 1914. godinu o čemu si učio u prošloj lekciji. Pitanje iznad te godine trebaju ti pomoći da se prisjetiš najvažnijih događaja. 1915. godinu na zapadnom bojištu obilježila je druga bitka kod Ipra u Belgiji kada je prvi puta upotrijebljen vojni otrov. Njemačka je započela kontinentalnu blokadu Velike Britanije napadajući njezine trgovačke brodove. Tako je napala trgovački brod Lusitaniju koji je plovio od New Yorka do Liverpoola, čime je izazvala američku javnost protiv sebe. Na istočnom bojištu Rusi su u dugoj njemačkoj zimskoj ofenzivi bili poraženi kod Mazurskih jezera, ali su u ratu s Austro-Ugarskom zabilježili uspjeh i potisnuli iz Galicije i Bukovine, te su dalje ušli u Poljsku, zauzeli dio Latvije, Litvu i Bjelorusiju, a zaustavljeni su s pomoć njemačkih snaga. Na talijanskom bojištu je Italija nakon tajnog londonskog sporazuma od 26.4. ušla u rat na strani sila Antante. Obećan je teritorij Južnog Tirola, velikog dijela istočno-jadranske obale, protektorat nad Albanijom i podjela njemačkih i turskih posjeda. Na Balkanskom bojištu Austro-Ugarska i Njemačka su napale Srbiju, te se srpska vojska s vladom povukla preko Kosova i Albanije na Krf. U rat na strani centralnih sila ulazi Bugarska. Velika Britanija je preko svojih snaga izvan Engleske, a činili su je Irci, Australci, Novozelanđani, pokušala poraziti Osmansko carstvo kod Bospora i Dardanela, te otvoriti put za opskrbu Rusije, no doživjela je poraz. 1916. godina na zapadnom bojištu je najkrvavija godina. Bitka kod Verdena je trajala od veljače do prosinca. Njemačka je napala taj strateški važan grad za Francusku, čime je željela izazvati Francuze na reakciju i pokrenuti bitkom kod Marne 1914. godine zaustavljeno zapadno bojište. Bitka je započela baražnom vatrom i prvi put je upotrebljen bacač plamena. Francuzi, zbog početnog neuspjeha, mijenjaju zapovjednika svoje vojske, te postavljaju Filipa Petena. Da bi pomogli Francuzima, Britanci u srpnju pokreću bitku na rijeci Somi, koja je također započela baražnom vatrom. I ovdje je prvi puta upotrebljeno novo oružje, tenk. Obje strane su imale uspjeh, ali i velike materijalne ljudske žrtve, koje se broje na stotine tisuća. I Njemci, nezadovoljni time što im plan nije uspio, dovode nove zapovjednike Hindenburga i Ludendorfa. Iste godine bila je pomorska bitka kod Jilanda. Nakon te bitke pojačana je aktivnost njemačkih podmornica. Na istočnom bojištu ruski general Aleksej Brusilov je započeo ofenzivu u Galiciji i Bukovini do Karpata i porazio Austro-Ugarsku vojsku.
Na Balkanskom bojištu centralne sile su napale Crnu Goru, a srpske snage su se iskrcale u Solunu, čime je otvoren Solunski front. Združene francuske i srbijanske snage pobjedile su na bugarskom ratištu kod Kajmak Čalana. Na stranu Antante ulazi Rumunjska kako bi vratila svoje teritorije. 1917. godina je pokazala posljedice dugotrajnog rata. Sve zemlje su bile iscrpljene zbog materijalnih i ljudskih gubitaka i željele su okončati rat. U Rusiji je situacija bila posebno teška zbog siromaštva i štrajkova, te je rezultirala februarskom i oktobarskom revolucijom. Tvoj je zadatak da u udžbeniku pronađeš informacije o tim revolucijama i uneseš ih u crtu vremena. Iste godine Sjedinjene Američke Države ulaze u rat. Informaciju o razlozima ulaska SAD-a u rat također pronađi u udžbeniku i unesi u crtu vremena. Kada to napraviš, ponovno pokreni video projekciju. Na talijanskom bojištu talijanska vojska je poražena kod Kobarida i njemačke i austro-ugarske snage su ih potjerale na rijeku Pjavu. Grčka je ušla u rat na strani sila Antante. 1918. godine u ožujku Rusija je potpisala mir u Brest-Litovsku s Njemačkom, Austro-Ugarskom, Bugarskom i Turskom. Ona time gubi dijelove teritorija. Tada je na zapadnom bojištu započela Ludendorffova ofenziva na Pariz, koja je u svibnju zaustavljena protuudarom Antante i Njemačka se morala povući na Hindenburgovu liniju. Američki predsjednik Woodrow Wilson je sastavio dokument 14 točaka u kojima je predložio rješenje za budući mir. U udžbeniku pronađi informacije o tom događaju i unesi ih u lentu vremena. Solunski front je bio probijen, centralne sile se povlače, a Bugarska kapitulira. Talijani pobjeđuju na talijanskom bojištu, a Austro-Ugarska kapitulira 3. studenog. 11.11.1918. godine u 11 sati 11 minuta kapitulirala je Njemačka i to je bio kraj rata. Car je abdicirao, a Njemačka je postala republika. Austro-Ugarska se raspala. Nastaje Republika Austrija, Čehoslovačka, Poljska, Mađarska. Nestala su carstva: Rusko, Austro-Ugarsko, Njemačko i Osmansko carstvo. Sada imaš zadatak na temelju crte vremena koju si napravio i uz pomoć udžbenika popuniti piramidne modele redoslijedom uključivanja članica vojno-političkih saveza u rat. Na ovom slajdu vidiš kartu zaraćenih država u Prvom svjetskom ratu. Na karti označi ključne bitke i bojišta u Europi. Razmisli o svom izboru tako da ga možeš argumentirati. O tome porazgovaraj s prijateljem u razredu. Zaustavi video projekciju. Već su ti poznate činjenice o Cepelinu i prvom avionu braće Wright. Pročitaj tekst i odgovori: slažeš li se s tvrdnjom autora ovoga teksta? Na ovom slajdu vidiš dvije fotografije, fotografiju aviona i Cepelina. Obje letjelice su korištene u Prvom svjetskom ratu, avioni su postojali tek 11 godina kada je počeo Veliki rat, kako su zvali Prvi svjetski rat. U početku su služili za izviđanje i za snimanje situacije na bojištu i slanje tih prikupljenih informacija na položaje, a veliki problem avionima kada su dobili naoružanje predstavljao je propeler koji je onemogućavao nesmetanu upotrebu oružja jer je postojala opasnost da se onesposobi vlastiti propeler i avion dok se puca. Nizozemcu Fokeru, koji je radio za Njemce, pošlo je za rukom da uskladi pucanje sa okretanjem propelera i to je Njemcima dalo ogromnu prednost u zračnim bitkama tijekom 1915. godine, jer su piloti sila Antanten stradavali i to se zvalo Fokerova pošast. Zbog toga je bilo kontinuirano kod sila Antanten novačenje pilota koji nisu imali adekvatnu i dostatnu obuku. Iako su piloti bili vrlo popularni, naime njih su koristili u propagandne svrhe kako bi privukli mladiće u rat, važno je spomenuti da je životni vijek britanskog pilota u tim danima prosječno bio 11 dana.
Francuzi su također koristili pilote u propagandne svrhe kako bi zamaglili neuspjehe na ratištu, a Njemci da bi podigli moral vojsci i civilima kod kuće. I ovdje vidite njihovog najboljeg pilota, ne samo njihovog, nego pilota Prvog svjetskog rata, Manfreda von Richthofena. 1916. godina je okončala prevlast njemačkih Fokkera, jer su Britanci tada usavršili svoje avione uzradivši novi model koji je bio i brži i lakši. I te godine avioni su korišteni kako bi pomakli mrtvorovsko ratovanje koje je zapelo na zapadnom bojištu kod Verdena i kod Somme. I oni su tada služili za navođenje operacija na zemlji. Njemci su tijekom rata usavršili svoju taktiku tako da su avione koristili za let iza neprijateljskih linija u grupama od 3 ili 4, a sa sve većim korištenjem aviona počinje se razvijati i protuzračna obrana i uzbunjivanje civila i upotrebama aviona i bombardiranje pozadine gradova stradavaju civili. Njemci su već 1915. godine bombardirali Veliku Britaniju i bombardirali su i London. Tada su počela i bombardiranja po noći zbog protuzračne obrane i tijekom rata avioni su se također koristili za izviđanje podmornica, a počinju se koristiti i brodovi jer avioni nisu mogli si osigurati dugi let iznad mora. I brodovi se koriste za, kao poletno sletne staze za avione, što je bilo vrlo opasno za pilote jer je trebalo uskladiti brzinu broda i brzinu aviona. I može se reći da je u kolovozu 1917. godine u pogon stavljen prvi nosač aviona. U Prvom svjetskom ratu prvi put je upotrijebljen tenk, a i podmornice imaju veliki udio u ratu. Sada pauziraj slajd i tvoj je zadatak da u udžbeniku pronađeš podatke o korištenju podmornica i tenkova u Prvom svjetskom ratu. Na prethodna dva slajda smo govorili o upotrebi aviona, podmornica i tenkova u ratovanju. No glavno obilježje ratovanja u Velikom ratu ili Prvom svjetskom ratu bilo je rovovsko ratovanje. Novi načini ratovanja i nova naoružanja imale su velike posljedice za vojnike na bojištu. Naoružanja poput aviona rovove su učinila još opasnijima za vojnike u njima. Rovovi su na prvoj crti bojišnice bili iskopani u cik-cak smjeru kako bi se smanjio broj žrtava i bili su ograđeni bodljikavom žicom. Zemlja između dva neprijateljska rova zvala se ničija zemlja i bila je široka i od nekoliko desetaka do nekoliko stotina metara. Njemci su od 1915. godine svoje rovove betonirali kako bi ih ojačali radi obrane od bombardiranja, a njihov veliki sustav obrambenih rovova poznat je kao Hindenburgova linija. Dobio je naziv po njihovom vrhovnom komandantu. S čime su se susretali vojnici na bojištu i u rovovima, saznaćeš kada pronađeš informaciju na internetu, enciklopediji ili nekom drugom izvoru o tome što je rovovska groznica i što je rovovsko stopalo. Dakle, pronađi informacije što je rovovska groznica, a što rovovsko stopalo. Na desnoj fotografiji vidiš vojnike kako nose plinske maske, a o bojnim otrovima saznaćeš na sljedećem slajdu. Sada ću te zamoliti da pauziraš video projekciju. Pozorno pročitaj tekst Uporaba novih oružja u Prvom svjetskom ratu i odgovori na pitanja na sljedećem slajdu. Kada si razmisli o pročitanom, pauziraj video projekciju i odgovori na pitanja. Gdje je prvi puta upotrebljen otrovni plin? U čemu su otrovni plinovi bili u početku držani? I koliko je takvo skladištenje bilo sigurno za vojnike koji su otrovnim plinovima rukovali? Te što je korišteno kao zaštita protiv otrovnog plina? Na ovom slajdu vidite dvije fotografije koje opisuju sudbinu Armenaca tijekom Prvog svjetskog rata. Genocid nad Armencima je prvi suvremeni genocid koji se dogodio 1915. godine, dakle tijekom Prvog svjetskog rata. On je bio posljedica pretvorbe višenacionalnog Osmanskog carstva u modernu nacionalnu državu i procesa etničkog nasilja nad armenskom manjinom koje se nije dogodilo tada prvi puta i koje seže dublje u prošlost. Sada te molim da zaustaviš video projekciju i pročitaš ovaj tekst o genocidu nad Armencima.
Kada pročitaš tekst i razmisliš o njemu, tvoj je zadatak da na linku koji se nalazi ispod teksta pročitaš Konvenciju o sprječavanju i kažnjavanju genocida, da izdvojiš tri članka, te da argumentiraš i svoju argumentaciju zapišeš u bilježnicu zašto si odabrao baš ta tri članka. Rat je donio velike promjene u svakodnevici, posebno u položaju žena. One rade u vojnoj industriji, kao kemičarke, kao prevoditeljice, bolničarke ili su u aktivnoj vojnoj službi. Molim te da pauziraš video projekciju i pročitaš tekst o ženama u ratu, a zatim odgovori na pitanja koja se nalaze na sljedećem slajdu. Nakon što si pročitao tekst o ženama u ratu, odgovori na pitanja. Zašto se postotak žena zaposlenih u tvornicama povećava početkom rata? U kojoj industriji žene najviše rade? Kako je radno iskustvo žena bilo do tada? Kako vlasnici tvornice i sindikati gledaju na zapošljavanje žena? Kako povećanje broja žena na tržištu rada utječe na društvenu sliku žene? Je li položaj žena zbog toga što rade lakši i bolji? Kako zaposleno žena utječe na promjene u obitelji? Je li se društvo pripremilo za tu novu ulogu žena? Kako žene sudjeluju na bojišnici? Kako su se Britanke organizirale u ratu? Te opiši plakate. Kakvi su ti plakati po sadržaju i na što pozivaju? Odgovore napiši punim rečenicama. Kako bi ponovili ono što smo radili na ovom satu, molim te da riješiš usporednu tablicu Prvog svjetskog rata, a tablicu ćeš na sljedećem satu prokomentirati sa svojim nastavnikom ili nastavnicom. Za domaću zadaću trebaš napisati sastavak na temu koju ti izabereš. Da imaš vremensku kapsulu koju bi poruku mira poslao. Napiši kriterije za koje ti misliš da su važni za dobivanje Nobelove nagrade za mir ili napiši pismo Ujedinjenim narodima o suvremenim događajima. Ovdje vidiš izvore koji su korišteni i to bi bilo sve za ovaj puta. Hvala na pozornosti i lijep pozdrav!